Unatrag 30 godina AMK Slavonac organizira natjecanje pod nazivom Sigurno u prometu, namijenjeno učenicima osnovnih škola s područja Osječko-baranjske županije, starima između 10 i 12 godina. Riječ je o natjecanju koje djeci osigurava potrebna znanja i vještine kada se nađu kao biciklisti u prometu. Akcija obuhvaća školska, županijska, državna pa čak i europska natjecanja. Inače, ove godine prijavilo se 13 osnovnih škola, svaka ekipa čini 2 dječaka i 2 djevojčice. I oni se natječu, teorijski dio su polagali online testiranjem u Hrvatskom autoklubu, a ovdje je praktični dio, znači vožnja bicikla. A poligon se pokazao kao prilično težak i izazovan, usprkos vježbi i treningu. Led su probili učenici osnovne škole Vijenac. Čini se prvo da je jako lagano, ali je zapravo jako komplicirano. Mislim, tu treba imati puno motorike, tehnike i treba se to sve uvježbati. Pa nije baš kako se vidi da je lako baš. Ali... Što ti je bilo najteže? Najteže mislim da mi je bilo ili ova osmica ili suženje. Jeste li se pripremali za ovo natjecanje? Jeste vježbali? Da, vježbali smo. Samo nismo vježbali ovu ukosu dasku, ali sve smo ostalo vježbali. Jesi ti zadovoljna kako si odvozila? Pa mogla bi biti zadovoljnija, uvijek se može bolje, ali eto, kako je, je i to je to. Kako je bilo? Jako teško, nisam očekivao to, malo je bilo. U stvari sa osmicom najviše problema. Pa, bilo je tako. Kako ste se pripremao za ovo natjecanje? Jako puno, puno sam želio da prođem i nije uspjelo. Valjda ću proći. Koliko dugo voziš bicikl? Od 6. godine. Otegotna okolnost za ove male natjecatelje bila je i ta što nisu vozili svoje bicikle. Da bi prošli poligon moraju vladati biciklom. Znači, poligon je tako postavljen da je bitna vještina vožnje, znači da prođu sve prepreke sa što manje kaznenih bodova i da tako ostvare što bolje rezultat. Znači, prepreke su prilagođene na neki način situacijama u prometu, tako na primjer ima prestrojavanje, preciznost vožnje i tako, što su svakodnevne situacije u prometu. Svaka greška, poput spuštanje noge ili pak srušenog čunja, donosi kaznene bodove. Na kraju natjecanja rezultati su zbrojeni i natjecatelji posloženi, a najbolji idu na sljedeću razinu. Pobjednici, znači za pobjednike smo naravno osigurali nagrade, prva 3 dječaka i prve 3 djevojčice, a prva 2 dječaka i prve 2 djevojčice čine ekipu Osječko-baranjske županije za državno natjecanje koje će se ove godine održati u Zadru u svibnju. Iako je svakoga dana u prometu sve više biciklista kao i nekih drugih prometala koja ne zahtijevaju posjedovanje vozačke dozvole, u Hrvatskoj nažalost ne postoji formalno obrazovanje ni za djecu ni za odrasle kada su u pitanju prometna pravila i ponašanje biciklista u prometu. Stoga su ovakve akcije još više za pohvalu. To bi trebalo početi od nekih najranijih dana, od vrtićke dobi, jer djeca to najlakše i najsigurnije usvajaju, a ovo je samo jedan segment toga da se na neki način osposobi djecu za sigurno upravljanje biciklom u prometu. Inače, to je za namijenjeno djeci od 10 do 12 godina, tako da je to uzrast koji mi pokrivamo sa ovim natjecanjem. Predstavnicima Osječko-baranjske županije želimo puno uspjeha, iako bismo mogli zaključiti kako su svi oni koji su od školske razine bili uključeni u akciju zasigurno pobjednici, s obzirom na znanja koja su stekli i koja će im omogućiti da budu sigurni u prometu.